Poštovani gledatelji 24 sata, dobro nam došli u naš program. Okupili smo se danas na okruglom stolu Ravnopravno roditeljstvo. Ja sam Ana Dasović i vodit ću ovog sljedećih sat vremena kroz razgovor sa mojim cijenjenim i uvaženim gostima koji će nam jako puno moći reći o ovoj temi koja, vjerujem, zanima jako puno ljudi, roditelja, ali ne samo roditelja u Hrvatskoj. Evo, ja ću započeti ovaj naš razgovor sa predstavljanjem svojih cijenjenih gostiju. Dobar dan, gospođa odvjetnica Nataša Pečarević, dobro nam došli. Gospođa sutkinja Marina Parač-Garma sa Općinskog građanskog suda, također je u skupini za izradu novog obiteljskog zakona. Klinička psihologinja Gordana Buljan-Flander, Poliklinika za zaštitu djece i mladeži Grada Zagreba. Psiholog Bojan Klapčić, također predstavnik Udruge za ravnopravno roditeljstvo. Gospođa Maja Vučinić-Knežević, pomoćnica ministrice za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Mislim da je dosta bitno da kažemo puni naziv ministarstva. Obuhvaćate zapravo jako puno područja koja se tiču svih nas, pa znam da je komplicirano, ali evo, mislim da je bilo važno da to izgovorimo. I pravobraniteljica za djecu Helenca Pirnat-Dragičević. Dobro mi došli svi. I evo, nadam se da ćemo svi zajedno se dotaknuti i odgovoriti na neka pitanja koja muče mnoge od nas. Brakovi i razvodi brakova u Hrvatskoj postali su po meni dosta jedna problematična tema. Sve je više razvoda brakova, a ljudi, po mome osobnom uvjerenju, vrlo često tu tešku i traumatičnu situaciju iskorištavaju da bi se na neki način možda i osvetili jedno drugome, da bi riješila neka svoja pitanja koja nisu mogli riješiti u zajedničkoj vezi. A u tom trenutku najranjivija su djeca. Djeca koja moraju također kroz tu traumu proći sama sa svojim roditeljima, dolaze u neugodne situacije, pogotovo ako se radi o konfliktnim brakovima. Kako to prevladati? Kako svakome u tome teškom i bolnom procesu pomoći da dođe do nekakvog rješenja koje će biti najbolje i najkvalitetnije za sve? Ja ću danas pitati svoje goste. Gospođo Parač-Garma, počet ću s vama. Možemo li prvo definirati, tako da nam je svima jasno o čemu razgovaramo, kada dođe do razvoda braka? Govorimo o zajedničkoj skrbi, podijeljenoj skrbi. Kako se to definira? Šta točno znači zajednička skrb i o čemu ona ovisi? O čemu ovisi ta podjela skrbi između dva roditelja, dakle djeteta ili djece, ovisno o tome koliko ih je bilo u braku? Pa evo, prije svega mislim da treba reći što je roditeljska skrb. Roditeljska skrb po našem zakonu je zapravo skup odgovornosti, dužnosti i prava koja roditelji imaju u odnosu na svoje dijete, dakle oba roditelja. U trenutku razvoda bitno je razlikovati jednu stvar koja se često brka kod nas, čak i u stručnoj javnosti, a pogotovo na raznim skupovima. Pitanje s kojim roditeljem će dijete živjeti ili stanovati po novom zakonu je dio sadržaja roditeljske skrbi. Roditeljska skrb je daleko širi pojam samo od pitanja koje je zapravo roditeljima najvažnije, a to je s kim će njihovo dijete, s kojim od njih će stanovati ili živjeti ili će živjeti podjednako sa oba. Dakle, to je prvo što moramo razriješiti kada o tome govorimo. Drugo, kada govorimo o roditeljskoj skrbi, bitno je da li govorimo o postupcima koji se vode po zakonu iz 2003. ili postupcima koji se vode po zakonu iz 2015. Dakle, oni roditelji koji su riješili pitanje roditeljske skrbi po zakonu iz 2003. oni imaju zajedničku roditeljsku skrb temeljem samog zakona. Roditelji koji su podnijeli zahtjeve nakon 1. studenog 2015. kod njih postoje 3 mogućnosti. Jedno je da imaju zajedničku roditeljsku skrb ako su postigli plan o zajedničkoj roditeljskoj skrbi ili ako tijekom parničnog postupka postignu sporazum o svim bitnim sadržajima. Ako se to ne dogodi, tada je situacija vrlo restriktivna, a to znači da roditeljsku skrb ima onaj roditelj s kojim dijete stanuje, a on može imati potpuno samostalnu ili djelomično samostalnu. Međutim, vrlo je restriktivno i u tom dijelu nam je zakon iz 2015. zapravo vrlo kritičan, vrlo po meni
teško rješenje za onog roditelja s kojim dijete neće stanovati. Istovremeno, taj zakon dozvoljava mogućnost da dijete provodi podjednako vremena s oba roditelja. I to je recimo prednost toga zakona, jer je sada to izričito dozvoljeno. Postoji dio ljudi, dio roditelja koji se sporazumijevaju o takvom načinu života i suci to prihvaćaju, ako je u interesu djeteta. Međutim, i kada se oni sporazumiju oko toga da će dijete podjednako vremena provoditi sa svakim od njih, to ne znači da su riješili u cijelosti pitanje zajedničke roditeljske skrbi, jer oni faktično moraju moći zajedno donositi bitne odluke o životu svog djeteta. Dodatni problem je što po našem zakonu dijete može imati samo jednu adresu. Dakle, čak i kada se oni dogovore da imaju zajedničku roditeljsku skrb, da dijete živi podjednako i kod oca i kod majke, po obiteljskom zakonu oni se moraju sporazumjeti o tome gdje će biti prebivalište djeteta prijavljeno. I to često izaziva prijepore između roditelja, jer se onda uz prebivalište veže primjerice upis u dječji vrtić, upis u osnovnu školu. Treba njihova suglasnost ili sud odlučuje koji od roditelja će o tome odlučivati. Ali zajednička roditeljska skrb je daleko širi pojam od toga s kim dijete stanuje ili živi. Dobro. Evo ja ću onda možda uputiti sljedeće pitanje, ću samo moliti mikrofon gospođe Pečarević. U praksi, gdje su zapravo najveći problemi kad dođe do razgovora o zajedničkoj skrbi, odnosno u trenutku rastave braka, kada se dođe razgovarati o onome što je najbolje za dijete? Dakle, u praksi, kakva je situacija između roditelja i u odnosu suda prema roditelja, odnosno roditelja prema sudu, koje su možda roditeljska očekivanja, a koja će sigurno biti neispunjena ili obrnuto? Pa najveći problem je zapravo ovo što je gospođa sudac rekla, dakle u nerazumijevanju što to roditeljska skrb zapravo znači. I drugi najvažniji problem je zapravo da roditelji u toj situaciji, u tom konfliktnom odnosu ne mogu odvojiti svoje nekakva očekivanja i svoja prava od onoga što su zapravo prava djeteta i dobrobit djeteta. Pa vam to ja ovako mogu kratkim primjerima objasniti. Na primjer, kada se roditelji ne mogu dogovoriti hoće li dijete učiti njemački ili engleski, što je zapravo posljedica toga da dijete ne uči niti jedan jezik. Dakle, kada ljudima pokušate i uložite trud da im objasnite zapravo da u tom trenutku ne mogu zastupati isključivo svoja prava i da je jako nevažno u tom trenutku hoće li 3 sata dijete mjesečno provesti više kod jednog ili kod drugog roditelja, a da zapravo svojim bilo kakvim, pa možda u tom trenutku i manje za njih dobrim dogovorom spašavaju situaciju vezanu uz dijete i bitno olakšavaju djetetu proces nekakve zapravo promjene tog odnosa iz bračnog odnosa roditelja u roditeljski odnos roditelja, tada ste uspjeli zapravo puno toga napraviti. Ali apsurdne su situacije recimo da roditelji ne mogu sklopiti roditeljski plan zato što se ne mogu dogovoriti o visini uzdržavanja u razlici, na primjer, od 100 kuna. Ja? Znači, a sve ono ostalo što zapravo dobro sa sobom nosi ta zajednička roditeljska skrb su u potpunosti u tom trenutku spremni zanemariti. I onda vidite da zapravo interes djeteta uopće nije u fokusu, da je isključivo u fokusu zadovoljavanje vlastitog interesa i tada trebaju nastupiti institucije koje mogu onda utvrditi zapravo koje roditelje uopće u budućnosti sposoban prepoznati interes djeteta, zanemariti nekakva svoja... Prvenstveno sud. Onda sud rabi pomoć drugih institucija, to su dakle centri za socijalnu skrb prvenstveno, po potrebi u težim slučajevima vještaci, svakako uvijek i preporučujem polikliniku ako dijete dođe u problem zbog nemogućnosti komunikacije roditelja, a onda i dalje cijeli sustav kojeg vrlo često roditelji manipuliraju, zlorabe kao nekakav štap u pomoći oko onoga što bi zapravo oni kao roditelji trebali znati i moći, a to je adekvatno obavljati roditeljsku skrb. Evo ovako, vi ste sada upotrijebili tu čarobnu riječ manipulacija kod roditelja. Gospođo Buljan-Flander, ta manipulacija roditeljska
čini mi se nekako iz mog osobnog iskustva prije svega proizlazi iz nekakve nezrelosti roditelja, nekakvih situacija u kojima oni sami ne znaju kako bi zapravo se suočili sa traumom, prekida veze, kretanja u nekakav novi život. Međutim, u većini tih slučajeva govorimo o djetetu kao najvećoj žrtvi. Kako su vaša iskustva i gdje su zapravo najveće traume kod djece koja prolaze kroz brakorazvodnu parnicu svojih roditelja, s tim da bih ja iskoristila jedan podatak koji smo dobili od vas, gospođo Paradž-Garma, o tome da zapravo 80% brakova završi dogovorno, a 20% brakova su oni konfliktni brakovi, odnosno konfliktne brakorazvodne parnice u kojima imamo nezgodne situacije, u kojima se moraju uključiti i institucije i koje zapravo su vrlo bolne za sve sudionike toga procesa. Gdje su dakle nekakvi najveći problemi kroz koje prolaze ta djeca koja gledaju svoje roditelje koje se rastaju? Pa kad govorimo o posljedicama razvoda, djeca mogu reagirati na razvod koji je i prijateljski i na razvod koji je malo manje prijateljski i na konfliktni. Mogu reagirati u početku tako da imaju smetnje spavanja, da budu ljuti, da budu mala djeca agresivna ili da se povuku u sebe ili da idu u regresivna ponašanja, počnu ponovo dudati palac, piškiti u krevet, da im padne uspjeh u školi. Ali uz dobro ponašanje roditelja i uz ponašanje roditelja kada im je dijete važnije od njihovog sukoba, ti simptomi vrlo brzo se smire i dijete se navikne na tu situaciju i zapravo se dijete dobro prilagodi i nema kasnije smetnje. Ono što smeta djetetu, ono što zaista boli djecu, to je visoki konflikt roditelja. Bilo u braku, bilo u razvodu. Roditelji pod parolom ja sve radim i borim se za svoje dijete, zapravo vrlo često, kao što su rekle prethodne sugovornice, vrlo često razrješavaju svoje nerazriješene poslove, svoje nerazriješene konflikte i takvo dijete ima puno teže posljedice koje mogu se protezati i na cijeli život. Takvo dijete nauči govoriti jednom i drugom roditelju ono što onaj drugi želi čuti, jer ono nije važno, njegove emocije nisu važne. Takvo dijete u toj jednoj poziciji između dva roditelja se u jednom momentu stane uz jednog roditelja da bi preživjelo. Kao mehanizam obrane ono stane na stranu ne nužno boljeg roditelja, nego vrlo često roditelja koji to od njega svojim ponašanjem zahtjeva. Znači, ako je ta mama ili taj tata, ako je taj roditelj tužan kad dijete ide kod drugog roditelja, ne mora mu ništa ni reći, dovoljno je da je tužan. Ako mu kaže idi ti, ali ja ću već nekako preživjeti. Ako mu da mobitel, zovi me ako ti tamo bude teško, ako te budu zlostavljali, dijete zapravo shvaća da je uvjet ljubavi tog roditelja da odbaci onog drugog roditelja. Da, i ono zapravo, to dijete više nije dijete, nego ono postaje roditelj tom roditelju. Počne brinuti o njemu, dogodi se jedan splitting u njegovoj glavici, ovaj roditelj na čiju stranu je stao postaje bijeli, a ovaj drugi je skroz crn. To ide do te mjere da to dijete ovog drugog roditelja kojeg je odbacilo zove imenom. Taj roditelj više nije tata ili mama nego ime, a onda se pretvara u on ili ona. Dakle, totalno se depersonalizira kao roditelj u glavici tog djeteta i to dijete zapravo je u velikom riziku za psihijatrijski poremećaj kasnije, jer što je zadatak odrastanja? Da spojimo kao djeca dobro i loše u mami, dobro i loše u tati, da bismo mogli spojiti dobro i loše u ljudima. Ova djeca, zapravo njima je ta mogućnost oduzeta i to je veliki rizik za kasniji poremećaj. Nažalost, vrlo često se događa da i djeca sama vide i meni kažu: moji mama i tata više mrze jedno drugo nego što vole mene. I toliko je puno strasti u tim visokokonfliktnim razvodima da zapravo ne vide djecu i ta djeca više nemaju pravo na svoje emocije, nemaju pravo na svoje potrebe, oni više ne znaju ni prepoznati svoje emocije jer se dovedu do toga da štite ili oba ili jednog roditelja. Dakle, posljedice visokokonfliktnog razvoda su zaista vrlo štetne po djecu i visokokonfliktni razvod je vrlo često situacija u kojoj su djeca emocionalno zlostavljana. Nažalost, u našem društvu je još to neprepoznato kao emocionalno zlostavljanje. Ja znam da naša poliklinika zaista u jednom značajnom broju slučajeva je prijavila Državnom odvjetništvu i policiji takve situacije kao emocionalno zlostavljanje djece.
Kako će to završiti ne znam, ali je jako važno da to prepozna i Državno odvjetništvo i sudovi kao zlostavljanje djece. Evo možda još jedno pitanje za vas. Kako takva djeca dođu do poliklinike? Da li su to roditelji koji dovedu djeci? Da li je to nekakva institucija koja reagira, škola, centar za socijalni rad, sud? Kako, dakle, djeca koja su u takvoj situaciji dođu do vašeg slučaja? Najčešće nam upute centri za socijalnu skrb, obitelji, tako da onda mi zapravo obrađujemo dijete. Ljudi često miješaju našu kliničku obradu s vještačenjem. Klinička obrada je kad nam centar uputi dijete, gdje mi razgovaramo s roditeljima i centar i roditelji dobiju jedan multidisciplinarni nalaz. Dijete bude obrađeno i od psihologa, i psihijatra, i socijalnog radnika, i socijalnog pedagoga, i neuropedijatra, i dobije se jedan multidisciplinarni nalaz, preporuka što dalje s djetetom i dijete i roditelji mogu ostati kod nas u tretmanu. Često nam dođu roditelji i sami. Neki roditelji dođu zaista po pomoć, a neki roditelji dođu po papir. Jer oni žele papir da su oni bolji roditelji u toj njihovoj borbi, da bi taj papir imali da bi ga odnijeli na sud. Vrlo često roditelji nakon naše kuće gdje dobiju multidisciplinarni nalaz, ako su nezadovoljni, odu nekom drugom psihologu, psihijatru da bi dobili drugačiji nalaz. I onda vodaju dijete od jednog do drugog stručnjaka i to je zapravo isto jedan neadekvatan emocionalni pritisak na dijete koji može doseći razinu zlostavljanja. I suci, evo to je moje vještačko iskustvo, sve češće i ne uvažavaju takve nalaze gdje roditelj sam ide da mu taj nalaz služi kao papir da je on bolji roditelj. Jer ono što je zaista problem, vi ste rekli da se roditelji ne snalaze. Nekad je to zaista roditeljska muka, ne snalaze se, teško im je. Ali možemo ga razumjeti mjesec, 2, 3. Ali ovi postupci traju godinama. Ne možemo ih razumjeti ako godinama zlostavljaju djecu i ako godinama ne vide dijete. Jer ta djeca kad dođu k meni s nama 12, 13, 14 godina, to su djeca koja nemaju sebe i to su djeca koja možda neće sad pokazivati smetnje, ali u adolescenciji će imati, zaista su u riziku da imaju puno više smetnji nego druga djeca koja se onda često i zarezuju da bi svoju bol koja je psihička prebacili na fizičku, anesteziraju se u navodnike drogom, alkoholom jer zapravo ne mogu podnijeti više taj pritisak kojem su godinama izloženi. Jasno, evo ja ću zamoliti mikrofon. Gospodine Klapčić, vas ću pitati, vi ste zapravo predstavnik udruge koja okuplja roditelje koji smatraju da su zakinuti našom sudskom praksom. Međutim, prvo ću se obratiti gospođi Pirnat Dragičević. Ono što bih vas sada u ovom trenutku, nakon što smo čuli šta i kako djeca mogu biti oštećena i zlostavljana tijekom ovih procesa, da nam kažete konkretno koja su dječja prava po zakonu kada se dođe do brakorazvodne parnice i s kakvim se slučajevima vi susrećete. Da li vam se javljaju djeca sa upitima šta da rade u nekakvoj ovakvoj konfliktnoj situaciji? Pa evo, nastavno na moje prethodne sugovornice, ono što je bitno da tijekom cijelog postupka zapravo o kojem govorimo u svim postupcima razvoda braka, a naročito u konfliktnim razvodima se poštuju mnogobrojna dječja prava. Tu primarno mislim na pravo djeteta na najbolji interes, koje moramo svi stručnjaci koji radimo sa djecom jako osvijestiti. Tu je isto tako... Što bi značilo najbolji interes djeteta? Pa to moram reći da je to svakako individualno i da je to vrlo teško procjenjivati i dati jedan opći odgovor na pitanje što je u pojedinačnom slučaju najbolji interes djeteta. Ali to naravno stručnjaci moramo zajedno, tu moramo koristiti stručna znanja i psihijatara, odnosno psihologa, poliklinika. Dakle, trebaju postojati stručnjaci koji će procjenjivati najbolji interes djeteta, a na temelju kojega će onda u konačnici odluku u konkretnom slučaju donijeti sud. Ono što je važno, isto tako, osim najboljeg interesa djeteta, treba poštivati i pravo djeteta na sudjelovanje, odnosno pravo djeteta na informaciju. Dakle, dijete mora biti informirano o čemu se radi. Ta sva prava djetetu zapravo Konvencija o pravima djeteta daje djetetu sva ta prava, odnosno propisuje. Isto tako, to je pravo djeteta da samo bude
ispitano, odnosno da sudjeluje u postupcima, pri čemu naravno treba opet voditi računa o tome da je odluka o tome na odraslim osobama. Dakle, ne smijemo odluku prebacivati na dijete u svakom konkretnom slučaju, konkretno s kojim će roditeljem dijete živjeti. Dakle, tu je bitno uključivanje, odnosno tu je odluka na odraslim osobama. I tu je važno opet da stručnjaci prepoznaju, odnosno znaju taj dio. Važno je isto tako da djetetu se osigura jedna sigurnost, da se dijete zapravo zaštiti u tim postupcima, dakle tu govorim primarno o visokokonfliktnim razvodima gdje zapravo je nužno da država intervenira, odnosno da se zaštite djetetova prava kako u odnosu na sukob roditelja, odnosno konflikt roditelja, tako i u odnosu na pokušaje manipulacije, odnosno pokušaje da se dijete bude lojalno jednom roditelju. U tom smislu treba isto tako multidisciplinarni stručni pristup prema svakom djetetu u konkretnom slučaju. Koliko su roditelji uopće zainteresirani da takvim slučajevima štite prava svoje djece? Dakle, da ne koriste djecu kao oružje. I da zapravo slušaju stručnjake. Pa gledajte, teško je procjenjivati. Evo, moram reći i sad sam čula podatak, a i kroz rad moga ureda vidim da u većem broju slučajeva, dakle 80% slučajeva, odnosno 80% roditelja, ajmo reći se, uspiju dogovoriti u pogledu roditeljske skrbi, odnosno daljnje brige i odgoja o djetetu. Problem su najveći ti visokokonfliktni razvodi kojih prema nekim stručnim podacima i literaturi ima oko 13% i oni postupci prema te... će dijete viđati drugog roditelja utrkom ili petkom, da li će vikend početi četvrtak, petak ili subotu, tu je manja razlika. Ali kažu neka svjetska istraživanja, na svjetskoj razini istraživanja govore čak 30 do 40%. Dobro, bez obzira na broj, svaki takav slučaj je zapravo, iza svakog takvog slučaja stoji dijete ili više djece, prema tome to je trauma toga djeteta i svaki je isto važan. Ono zbog čega se obraćaju u manjem broju djeca, obraćaju se roditelji, obraćaju se drugi članovi obitelji našem uredu, to je poteškoća u ostvarivanju kontakata nakon, dakle kada već i sud odredi kontakte na koje dijete ima pravo, dakle poteškoća u ostvarivanju bilo u duljini, bilo u kvaliteti tih kontakata sa djecom. Pa tako postoji brojčani podatak iz Ministarstva socijalne obitelji prema kojoj 1793 djece u 2016. godini je ostvarilo kontakt, dakle nije ostvarilo kontakt u potpunom sadržaju, onako kako je određeno prema odlukama nadležnih tijela. Dakle, to su najčešće ujedno pritužbe koje se upućuju prema uredu za pravobranitelja za djecu. Evo, hvala vam lijepo na ovom podatku, jer sam se mislila baš zapravo sad kad smo na neki način definirali problematiku razvoda braka i utjecaja na dijete, da se zapravo pozabavimo pitanjem kontakata sa djecom. Gospodine Klavčić, vi ste predstavnik udruge za ravnopravno roditeljstvo. Ako ja to mogu tako ugrubo reći, vi okupljate očeve. Uglavnom da, međutim se više nam se javljaju žene i bake i djedovi. Aha. Koja je problematika tih roditelja? Evo, ako ja mogu iščitati neke podatke, ja imam jednu statistiku iz 2017. Državnog zavoda za statistiku, ako su krivi podaci, molim vas ispravite, koji kažu kako je do sada ukupno djece u procesima razvoda 3321, taj broj se vjerojatno sad već
povećao. Broj djece koja je dakle pripala na skrb majci, jesam li to dobro rekla, je 2867, a djeca koja su pripala na skrb očevima je 325. Dakle, ogromna razlika. Pitaću zašto zapravo je kod nas učestalija ta praksa da djeca pripadaju majkama. Ono što mene sada zanima, koji su najveći problemi kod roditelja koji se žale da imaju loš kontakt sa djetetom i nemogućnost pravog kontakta sa djetetom nakon što krene razvod braka? Prije toga ću reći samo kratak uvod. Ono oko čega se mi doista svi možemo složiti je da u svim tim postupcima i u centrima i u sudovima i na poliklinici i bilo gdje drugdje gdje odlučujemo o roditeljskoj skrbi treba izbjeći zlostavljanje. Dakle, mi ne smijemo zlostavljati pogotovo ne djecu, ne smijemo zlostavljati roditelje, jer nažalost i toga ima, i ne smijemo zlostavljati bake i djedove i druge srodnike, jer su svi oni uključeni u skrb o djeci. Dakle, to je nekakva... Kažete ne smijemo zlostavljati. Na koga to mislite mi ne smijemo zlostavljati? Na koga to mislite? Hoću reći da su svi, ovdje se govori o statistici konfliktnih razvoda brakova. Svi razvodi su konfliktni, apsolutno svi. Dakle, o nama ovisi, o sustavu ovisi, hoćemo li mi taj konflikt amortizirati i voditi prema nekom obostrano zadovoljavajućem rješenju, uključujući djecu, ili ćemo dolijevati vatru. Ono što je naš dojam kao udruge je da je sustav prilično potkapacitiran i da mi zakazujemo u tom dijelu da smanjimo konflikt između roditelja na minimum već u startu. Nažalost, to se onda preslikava kroz cijeli sustav od centara za socijalnu skrb više prema sudovima, odvjetništvima i tako dalje. Dakle, procjena je udruge da smo u tom dijelu zakazali. Zašto je tako? Zato što roditelji koji su potpuno funkcionalni u području mentalnog zdravlja, dakle koji nemaju ni poremećaj, ni smetnje, ni bolesti u tom dijelu, oni u pravilu postižu zadovoljavajući dogovor među sobom. Ono što mi vidimo da najčešće kod visoko konfliktnih tih razvoda brakova gdje nastradaju djeca imamo smetnje, poremećaj ili čak mentalne bolesti kod jednog, drugog ili oba. Ja ću spomenuti švicarski model koji ovako postavlja stvari. Dakle, u startu, ako vidimo da postoje barem neke naznake, dakle ne treba puno, da postupanje nadležnih tijela može ići u smjeru pogoršavanja tog konflikta, obaveza je psihoterapijske podrške prema djeci, također i prema roditeljima, ako utvrdimo nekakve specifične smetnje kod jednog, drugog ili oba. Jer to je ono što strahovito dolijeva vatru. Konflikt je temeljni problem, međutim treba reći da mentalno zdrave, potpuno funkcionalne i dobro prilagođene osobe ne idu u konflikt gdje će štetiti djeci. Neće to napraviti. Dakle, mi zahtijevamo svakako jačanje procjene mentalnog zdravlja na najnižim razinama počevši od centara za socijalnu skrb. Ako se to, dakle nešto na razini poliklinika, ako je to moguće preslikati, presretni bi bili. Dakle, da se njih osposobi da mogu na taj način procjenjivati vrlo precizno, postoje instrumenti, postoje način da se to postiže i da onda prema višim razinama se taj konflikt kumulativno smanjuje. Jer ako se on kumulativno povećava, vi ćete imate godine i godine bjesomučnog obračunavanja roditelja međusobno i roditelja sa sustavom. Pa ajmo i sustava prema roditeljima ponekad, pa ajmo uštedjeti vrijeme i novac na taj način. Dakle, moguće je. Što se tiče najboljeg interesa djeteta, smjernica za procjenu sadržaja roditeljske skrbi po obiteljskom zakonu Američke psihološke udruge koju sam preveo, upravo govori o tome što je najbolji psihološki interes djeteta. To je naša obaveza kao odraslih, kao zajednice, da je ne stavljamo preveliki teret na njihova nekakva leđa. Dakle, mi ne smijemo djecu dovoditi u poteškoće i u probleme takve da oni jednostavno ne mogu sa svojim ograničenim resursima i kognitivnim i emocionalnim sudjelovati u postupcima gdje smo mi konflikte mogli riješiti na pravi način u pravo vrijeme. Ono što su drastični primjeri, dakle imamo dosta primjera gdje je to otuđivanje otišlo toliko daleko da roditelj ne vidi svoje dijete duži niz godina.
Dakle, kakva je to poruka djetetu? Drugi roditelj ti ne treba. Kako će to dijete imati? Pa dolazi upravo na način na koji sam opisao. Dakle, ne detektira se na vrijeme stvarni problem. A to su doista kod visoko konfliktnih brakova mentalne smetnje. Kod jedne, druge ili samo jedne strane. Dakle, ako se mogu uplesti, kako je moguće da u sustavu u kojem recimo dolazi do razvoda braka, ja mogu samo mikrofon uzeti pa ću postaviti pitanje. Dakle, u trenutku kada dolazi do razvoda braka, dakle ta bračna zajednica je uključena i u sudski postupak, i tu je i centar za socijalni rad, po potrebi poliklinika i tako dalje. Dakle, cijeli niz situacija. Kako se onda uopće događa, evo, gospođo Parač-Garman, možda vas da ja se ispričavam što sam vas prekinula, ali kako se događa da dođe do toga da roditelj ne vidi svoje dijete tjednima, mjesecima pa i godinama, mada je, čini mi se, zakonom dosta jasno propisana procedura viđanja djeteta? Da ću vam vrlo kratki odgovor. Dakle, pa bi onda, ako vas mogu tu... Može. Ja bih voljela čuti i odgovor... Kako je to moguće? Bitna je rana intervencija. Gdje god imamo neku krizu, konflikt i slično tome, mi moramo imati ranu intervenciju. Dakle, da na vrijeme reagiramo i da roditelje koji imaju mentalne smetnje uputimo u psihoterapijsku nekakvu podršku, a roditelje koji to ne pokazuju, postoji institut iz Obiteljskog zakona iz 2003. godine, to je škola roditeljstva. Pa nek tamo dobiju poruku što su to oni kao obvezni kao roditelji postupati, da ne dođe do konflikta, da to ne traje predugo, da su potrebe djeteta zadovoljene i slično tome. Mi vjerujemo da ćemo to dobiti u novom zakonu. Evo, gospođo Vučenić-Knežević, kako je to sada definirano? Dakle, danas je na snazi Obiteljski zakon iz 2015. godine. U pripremi su izmjene toga zakona. O tome ćemo malo kasnije, ovisno o tome u kojoj sada fazi su te pripreme. Međutim, ajmo se zadržati sad na ovom pitanju. Kako definira Obiteljski zakon taj odnos podjele roditeljskih odgovornosti? Ja bi to tako rekla. Hvala lijepa. Pa ja bi se vratila, iako su prethodne govornice zapravo rekle jednu veliku istinu, ali mislim da ju nije na odmet ponoviti. Mi možemo imati najbolje zakone na svijetu, ali ako ne postignemo dogovor između roditelja, ne možemo napraviti ništa. Dakle, komunikacija između roditelja je, barem po nama i po našim iskustvima, daleko najvažnija stvar. Međutim, mi ovdje imamo posla sa životom, a život nosi na tisuće nijansi i vrlo teško je, nijedan slučaj, vjerojatno bi se i kolege složili, nije jednak. On može imati neke dodirne točke, ali ima 1000 nijansi unutar sebe. Dakle, vrlo teško je odrediti i u stvari vrlo je problematično. Znam da je jedna od tema da li bi sud trebao sve tu regulirati. Pa to ne bi bilo dobro, jer bi nas to ponovno vraćalo na to da se roditelji koji se zaklinju na dobrobit svoga djeteta zapravo oko tog istog djeteta ne mogu dogovoriti. Naša iskustva unutar socijalne skrbi govore o toliko visokom stupnju negativnih emocija do kojih dolaze u brakorazvodnim parnicama, odnosno između roditelja u tom cijelom procesu, da toj priči poneki puta nema kraja. Sva gorčina koju donosi razvod roditelja, oni uopće ne razmišljaju, oni se zaklinju da razmišljaju isključivo o svom djetetu, da žele svom djetetu najbolje, što bi zapravo bilo i za očekivati. Iako znam da to možda sada zvuči grubo, ali zapravo stvarnost govori nešto drugo. Stvarnost govori da se ja inatim svom partneru ili on meni. Stvarnost govori da ću učiniti sve da ako je dijete kod mene privremeno ili stalno, da se dogodi nešto što se zove odmak vremena. Kada se dogodi odmak vremena, ovo o čemu se već govorilo, da roditelj bilo koji ne vidi godinama dijete, što možemo očekivati u takvoj situaciji? Poneki puta se dogodi da djeca zaborave
da ne znaju ni kako izgleda taj drugi roditelj. Istovremeno postoje negativne instrukcije od strane roditelja kod kojih dijete živi. Dakle, to je jedna zamršena priča koju je vrlo teško, uvažavajući naravno i situaciju da roditelji isto tako mogu imati mentalne ili bilo kakve druge probleme, ali i oni koji to nemaju. Mi stavljamo dijete u ulogu taoca. Dijete postaje naš taoc u našim, oprostite na izrazu, prepucavanjima sa našim partnerima i u jednoj silini negativnih emocija, u jednoj silini inačenja, a čemu? Dakle, ako ja želim svoje dijete upisati u vrtić A, moj partner to ne dozvoljava ne zbog toga što misli da bi to bilo dobro ili ne bi bilo dobro za dijete, nego zato što sam to ja rekla. Ili obrnuto. Tako da te priče nisu nimalo jednostavne. Sigurno je da iz svih ovih do sada priča što su rekli poštovani kolege, sve je to jedna velika istina. Sigurno je da se ne može, koliko god bismo mi to željeli, ne može doći do neke idealne situacije, ali dok god nemamo pravu komunikaciju, vrlo teško je očekivati pravi rezultat. Hvala. Pa evo ja sam psiholog i naravno uvijek zastupam to da ljude moramo razumjeti. Međutim, mi smo svi ovdje na strani djece i djeca su nam u fokusu jer oni odrasli se mogu snaći, a mi moramo biti glas te djece. Dakle, ukoliko se oni ne mogu dogovoriti, a da su se mogli dogovoriti ne bi bili po svim ovim institucijama, ja zaista mislim da onda trebaju institucije biti te koje će preuzeti vrlo brzo odgovornost. Ako treba sankcionirati onoga koji radi štetu djetetu, da ga se sankcionira. Moje iskustvo kao vještaka je da neki roditelji profunkcioniraju jedino pod pritiskom sustava. Kad dobije kaznenu prijavu za emocionalno zlostavljanje, koliko toliko profunkcionira. Ali je do te kaznene prijave, nedavno sam imala jedan slučaj, prošlo 9 godina. 9 godina, dakle... I uopće razgovaramo o tome da je u ovakvim situacijama djetetu vrijeme neprijatelj. Radila sam jednu analizu naših vještačenja. Od momenta, gledala sam koliko je prošlo od momenta kad su se ljudi razišli do momenta kad je poslan zahtjev za vještačenje. Znate koliki je prosjek? 3 godine. Dakle, ako je to dijete imalo 3 godine kad su se oni razišli, ima 6 godina kad je uopće poslan zahtjev za vještačenje, ono živi u ratnoj zoni pola svog života. Sad još slijede postupci sudskih vještačenja, nadvještačenja. Dakle, to je predugačko vrijeme za to dijete. I zaista je bolja, ja govorim kao psiholog s aspekta djeteta, bolja je odluka koja i nije baš najbolja, brza, nego otezanje dok zapravo dijete preuzme ulogu manipulativnog roditelja i sad onda dijete dođe i kaže ja više ne želim vidjeti tog drugog roditelja i onda vam dođe ova priča sa ovrhama sudskih presuda gdje onda se postavlja pitanje nama stručnjacima je li ovrha za dijete stresna. Naravno da je stresna, ali moramo voditi računa, barem mi koji smo struka i koji znamo da je zbog nečega došlo do te odluke. Sudac nije donio to rješenje bez da je konzultirao i Centar za socijalnu skrb i mentalno zdravlje. Dakle, ako je sudac i svi uključeni u postupak, ako su zaključili da je za dijete štetno da ostane u toj sredini, pa onda moramo vidjeti što je manje štetno za dijete. Tako da ja mislim da je to zapravo, mi smo kao sustav i sve institucije, poliklinika, zdravstvo, školstvo, koje isto ne reagira kad treba reagirati na manipulacije, socijala, pravosuđe, svi smo sudionici u tom oduživanju, u tom proteku vremena i svi smo, ako ne reagiramo na vrijeme, sudionici u zapravo štetnim ponašanjima prema djeci. Evo, dakle, ja ostajem pri svom pitanju. Zašto imamo te situacije? Gospodin mi sad spomenuo jedan slučaj i u novinama non stop se povlače nekakve situacije gdje su doslovce godine u pitanju. Dakle, djetetu je vrijeme neprijatelj. Da. Je vrijeme neprijatelj, dakle njemu mjesec dana neviđanje jednog roditelja. Moramo krenuti od početka. Dio manipulacija krene i prije pokretanja sudskog postupka. Dio ih krene u vrijeme kada postupak traje. Znači, krene postupak, tu dođe do nekakvih konflikata. Da bi se manipulacija prepoznala, treba vremena. Morate imati i vrijeme, ali i stručne osobe.
Dakle, znat zakon, znat propise, to je osnova. Ali to nije dovoljno za rad na ovim predmetima. Dakle, u sustavu pravosuđa mi moramo imati sustav specijalizacije koji sada imamo samo djelomično. Jer jedna je stvar ako vi imate sudski odjel ili grupu sudaca koji rade samo te predmete i koji imaju mogućnosti odlaziti na edukacije, ili imate suca koji radi sve vrste predmeta, koji radi u jednom danu i zemljišno-knjižni predmet i kazneni i ovršni i naknadu štete iz prometa i obiteljske stvari. Dakle, specijalizacija je prvo što nam je potrebno. Podkapacitiranost da postoji. Rješenje je u obiteljskim sudovima koji nam za sada izgleda da nisu tako blisko rješenje, nažalost, ali osnivanjem obiteljskih sudova mogli bi dobiti specijalizirane suce koji rade tu vrstu predmeta i u koje se onda treba ulagati. Jer znat obiteljski zakon, znat pravilnike, znat međunarodne konvencije nije dovoljno za raditi ovu vrstu predmeta. Morate imati osjećaj za ljude, a na kraju krajeva mi smo pravnici. Ja mogu proći niz edukacija, ja neću zato postati psiholog, ali moram imati osnovna znanja da mogu prepoznat početak manipulacije. One počinju vrlo suptilno i zapravo vam treba radno iskustvo i životno da detektirate u nekom trenutku. Evo konkretan primjer nedavno iz moje prakse. Imate situaciju da je dijete dojenačke dobi, da ne prespavljuje kod oca i oni su suglasni oko toga jer je dijete 1,5 godina staro. Oko toga nemaju spora. Međutim, otac kaže ja želim više susreta tijekom tjedna. Meni nije dosta 2 dana u tjednu jer je moje dijete maleno. Meni nije dovoljan svaki drugi vikend jer to nije dijete koje odlazi kod oca u petak popodne pa se vraća u nedjelju kući. To je maleno dijete. Ono te za tjedan ili 2 zaboravi. Postavi se pitanje godišnjeg odmora. Majka kaže ja imam vikendicu, ja bi boravila 2 mjeseca s djetetom na moru. A za oca kaže on ne može ići tjedan dana jer je dijete malo i na prsima. Ali to je početak manipulacije. Šta vam se dogodi? U 9. mjesecu, na kraju 9. mjeseca će vam ta ista majka reći da njeno dijete ne prepoznaje oca. Naravno da ga neće prepoznati ako dijete 1,5 dana, 2 ili 3 mjeseca ne vidi oca. Mora odlučiti sudac. Ako se ne može postići sporazum, mora odlučiti sudac. Međutim, onda dolazimo do potencijalne ovrhe odluke i do prisile. Jer ako mi moramo pozivati roditelje na suradnju, znači nama i zakon i zdrav razum nalaže da ljude, makar su i počeli s manipulacijom, makar su bili ne znam kakvi konflikti i nasilja, da ih uvijek iznova pozivamo na sporazum i dogovor i to tako mora biti. Međutim, mi moramo imati rješenje i moramo biti svjesni toga da šta god mi napravili u centru, u poliklinici, u raznim ustanovama za podršku i pomoć roditeljima, uvijek će postojati dio roditelja koji će biti nedostupni za bilo kakvo savjetovanje, za bilo kakvu edukaciju, za bilo kakav glas zdravog razuma. Mi uvijek ćemo imati mi moramo imati alat za taj dio roditelja koji odbijaju suradnju, koji odbijaju poštovati pravomoćnu sudsku odluku. Jako se prigovara na ovrhu, kaže se nad djetetom. Nije nad djetetom, to je ovrha u vezi s djetetom. Ovrha je strašna. Ja sam radila ovrhu 3 godine kao savjetnik, imala sam ovrhu na nekretnini i ovrhu u vezi s djetetom. Nema gore ovrhe od ovrhe u vezi s djetetom. Zato što postoje ljudi koji su nakon svih savjetovanja, postoje roditelji i majke i očevi, koji su nakon svih savjetovanja, vještačenja i sudskih presuda nedostupni za suradnju. Dakle, on neće, ako on, taj roditelj, može biti otac, može majka, ako on odluči da drugi roditelj neće provesti vikend kod drugog roditelja i prespavljivati, jer najprije ima 1 godinu, pa ima 3, pa plače, pa mu se ne da, on to neće htjeti nikad. Mi moramo imati alat za njega. Ako roditelj odvede dijete iz jedne zemlje u drugu, ako sud utvrdi da je to nezakonita otmica ili nezakonito odvođenje ili zadržavanje, dakle mora postojati mogućnost da za dijete preuzme. Inače šaljemo ljudima poruku da budu nasilni. Dakle, ovrha postoji s razlogom. Ovrha ne postoji zato da se nekog maltretira, da se dijete muči, da se rade skandali. Ovrha postoji da se provede sudska odluka koju jedan od roditelja odbija poštovati.
A procijenjena je da je u najboljem interesu djeteta, jer ja bih htjela reći s aspekta i djeteta. Treba vidjeti što je za dijete manje štetno. Je li mu štetnija jednokratna trauma ovrhe ili mu je štetnije cjeloživotno ili dugogodišnje poruke da mu onaj drugi roditelj ne želi dobro, da ga se treba bojati, da ga ne voli, jer onda zapravo ako mi tražimo od djeteta da se odrekne onog drugog roditelja, mi smo svi pola mama, pola tata. Znači mi zapravo tražimo da to dijete poništi i da se odrekne polovice sebe. A sustav, ako onda, dakle sve ove institucije, vi stalno pričate, pitate zašto je tako dugo. Ja mislim da zapravo mi nemamo hrabrosti presjeći. To je moj ovako neki osobni privatni stav, da bi trebalo imati hrabrosti već odmah na početku najprije ravnomjerno raspodijeliti moć. Po mogućnosti maksimalno ravnomjerno raspodijeliti moć. Jer ko manipulira? Ne manipuliraju ni žene ni muškarci po spolu. Manipulira onaj koji ima moć. Onaj kojemu sustav da moć. Najčešće manipulira roditelj s kojim dijete živi, jel tako? Znači, dali smo mu moć da manipulira. Ako odmah kod razvoda, kod separacije roditelja, mi kažemo, ako nije bilo zlostavljanja, ako taj drugi roditelj nije štetan po dijete, što je najbolji interes djeteta po razvodu braka? Da ima oba roditelja, makar i nesavršena. Ako ovaj nije zlostavljač i na neki način ne ugrožava dijete. Ajmo raspodijeliti na početku prilično ravnomjerno moć i time smo već prevenirali manipulaciju, jer oni ne manipuliraju samo djecom, nego i sustavom. A ako sustav to dozvoli, onda smo zapravo mi sudjelujemo u tome. Evo imamo pitanje iz publike, vidim ja vas, samo zbog okruglog stola. Hoćete nam prići bliže? Evo, ako možete se za početak predstaviti. Može. Dobar dan, Hrvoje Jukić, odvjetnik. Inače, ja sam pozvan bio na vaš okrugli stol, a najprije nisam mogao doći, ali stjecajem okolnosti su se promijenile, pa sam evo danas tu. Hvala lijepo. Ja sam se samo htio nadovezati na prethodnicu, odnosno ne na gospođu Buljan Flander, nego na gospođu Sudac, reći da je to samo djelomično točno. Naime, apsolutno se slažem i podržavam da bi trebalo uvesti obiteljske sudove. Međutim, u Zagrebu obiteljski odjel je, ajmo ga tako nazvati, specijalan sud, odnosno sud specijaliziran u odnosu na obiteljske predmete. Mislim da 12 sudaca, koliko čini mi se, je na odjelu. Dakle, to su suci koji rade isključivo obiteljske predmete. Nažalost, iz našeg iskustva, kao sudionika tih postupaka, možemo reći da su ti postupci izrazito spori i iz mog iskustva ponekad jako neučinkoviti, dapače, kroz dugotrajnost vođenja nekih postupaka u kojima se, nažalost, ne želi ponekad prepoznati ta manipulacija o kojoj ste malo prije govorili, dovodi do sve većeg otuđenja djeteta od drugog roditelja. Ja ću vam navesti samo primjer. Dakle, postoji sada trenutno jedan postupak koji je u tijeku već 4. godinu u kojem nema odluke suda. Dakle, to je samo jedan primjer. Dakle, ne postoji čak niti minimalna odluka suda o kontaktima, niti kako će se oni uspostaviti, niti ko će ih uspostaviti, niti uz čiju pomoć će se uspostaviti. Dakle, to je nešto što je nedopustivo. Dakle, ako već tražimo da sud intervenira, onda tražimo da ta intervencija bude brza, pa i ovo što je gospođa Buljan Flander rekla, pa makar možda u tom trenutku i kriva, ali ju morate uspostaviti. Ako ju ne uspostavite 4 godine, dogodit će se to da to dijete jednostavno više ne prepoznaje tog drugog roditelja s kojim zapravo čak i nema nikakav kontakt jer se brani. Izuzetno su situacije kada se na sudu donese odluka koja je brza. To su stvarno izuzetne situacije. Pa razlozi odugovlačenja mogu biti svakakvi. Imate primjera da se jednostavno stranke ne pojavljuju na sudu. Imate primjera da suci imaju preveliki broj predmeta i ne mogu ih izvrtiti u određeno vrijeme. Imate situaciju da su stranke nedostupne neko vrijeme. Dakle, ima brojnih situacija. Ne krivimo isključivo, odnosno ja ne smatram da su krivi isključivo suci, ali velika većina zapravo situacija u kojima vi morate donijeti odluku promptno kao tipa privremenih mjera,
ta odluka mora biti donesena odmah. Tu nema, bit će glavna rasprava za 4 mjeseca. Ja razumijem da su suci opterećeni brojem predmeta, da ih je nedovoljno, ali moramo napraviti neku situaciju da sud u tom trenutku stvarno reagira promptno u određenom roku. Primjera radi, evo, ja sam prije skoro 2 mjeseca urudžbirao 3 zahtjeva za privremenu mjeru oko održavanju različitim predmetima, susreta i druženja, odnosno kontakta s drugim roditeljem, nemamo još poziva. Dakle, shvaćam opterećenost sustava, ali moramo naći načina kako probiti taj sustav za takve situacije. Jer je nemoguće, nažalost, da se to tako događa. Ne? Evo, hvala vam što ste zapravo istaknuli tu nekakvu konkretnu problematiku. Mislim da ovaj vaš slučaj sa 4 godine niti je jedini, niti je posljednji, nažalost. Ali ja bi gospođu Pečarević pitala vaše mišljenje, pa da čujemo što više zapravo. Da li vi imate takvih slučajeva gdje se odugovlače sudske parnice? Koji su nekakvi najkritičniji, najdugotrajniji postupci u vašoj praksi? Pa naravno da imam, ali moram reći da se stvari u bitnome mijenjaju i to na bolje. Znači, svi mi evoluiramo, svi se mi educiramo i svi mi zapravo pokušavamo da se stvari promijene. Naravno da još ima zaostataka, da još ima teških situacija u kojima se više nitko ne snalazi jer dolazi do, ja to nazivam zasjećenja postupkom, kad je toliko to sve skupa u nekakvim postupcima intenzivno da onda na kraju svi od njega i odustaju. I puštaju te ljude da se vrate na svoje početne pozicije, svoj početni konflikt, čekajući da će se možda nešto samo od sebe riješiti. Nažalost, toga ima. Međutim, ja mislim da upravo što je gospođa sudac rekla, dakle jedna kontinuirana edukacija, ali svih nas uključenih u sustav. Jedna kontinuirana suradnja svih nas uključenih u sustav može jedino stvar pomaknuti sa mrtve točke. Jer naime, roditelji prvo dolaze u Centar za socijalnu skrb na obavezno savjetovanje i ukoliko tamo nemaju podršku, već imaju jedan hladni odnos tipa izvolite sklopiti roditeljski plan da bi mi se vas riješili, da nama kao sustavu bude lakše, da s vama dalje ne moramo imati puno posla, onda ljudi to osjete. I u tim situacijama kada su sami emocionalno oštećeni zbog tog odnosa koji im se dešava, počinju zauzimati one rovovske pozicije, sad ćeš ti mene, sad će oni mene, evo sad ovaj centar je na strani ovoga, centar je na strani onoga. Nažalost, još uvijek imamo puno uključivanja osobnih stavova svih uključenih u te postupke, što je potpuno pogrešno, jer ja ne moram misliti što je najbolje za vaše dijete, niti je to moje pravo da ja o tome odlučujem. Dakle, ja nemam ni stručna znanja za to, a ne smijem to raditi ni u odnosu sa svojim strankama. Dakle, komentirati sa svojom strankom što je najbolje za njezino dijete, ja to ne smijem raditi. Ja mogu pružiti pravnu pomoć. Čini mi se da se takve stvari dešavaju. Apsolutno se dešavaju. Dešavaju se, pruža se podrška u raznim krivim postupanjima i ja ne razumijem zašto se to događa. Mi imamo struku koja zna raditi svoj posao, ali isto tako moramo to i dopustiti da rade. Imamo pravo i na kritiku, imamo pravo i na drugo mišljenje, niko nam to ne brani. Ali jednostavno, da, teško je, stvari se pomiču presporo, slažem se, ali mi svi u tome moramo sudjelovati i svi moramo tome pomoći. Znate, ako neko piše 1.000.000 prigovora na rad centara, ako neko piše 1.000.000 prigovora na rad suda, onda se taj sudac bavi prigovorima, a ne bavi se predmetom. A onda mi opet pišemo prigovore da se nedovoljno brzo radi u tom predmetu. Pa ne može se raditi, se neprestano rješavaju stvari koje su apsolutno nevažne. Jel? Umjesto da svojom aktivnošću, svojom podrškom, svojim inicijativama pokušamo stvar pomaknuti sa mrtve točke. To je puno pametnije. Gledajte, uvijek će biti ljudi koji su inertni, uvijek će biti ljudi kojima se u tom momentu ne da nešto raditi, ali i to se da nekako drugačije kontrolirati. Jel? Ali jedan optimizam, jedna suradnja, jedna podrška tim ljudima sa svih strana. Jer znate, ja sam gledala svakakve situacije. Dakle, da, otuđenje, ne vidim svoje dijete 5 mjeseci, zašto? Sud je donio privremenu mjeru. Zašto ne vidite? Jer nije usvojeno ono što sam ja htio. Nije 3 sata, nego je 2 sata. Pa čekajte, ako ja želim vidjeti svoje dijete, onda ću ga vidjeti 5 minuta da se ne izgubi taj kontinuitet. A ljudi su vrijeđeni. Jel? Znači, morate im objasniti, otvoriti tu perspektivu, reći što vas sprječava. Jel? I onda se na tome treba raditi.
Ja bih volio samo još reći 2 rečenice, ako smijem. Da, stvarno 2 rečenice. Dakle, ono što je poanta je da moramo, nažalost sada u zakonu je to pogrešno, apsolutno napravljeno, dakle moramo dovesti ravnopravno roditeljstvo kao načelo, kao princip. Da su roditelji ravnopravni u izvršavanju svojih prava i obveza prema djetetu i da dijete ima pravo podjednako, koliko to god može biti, provoditi vrijeme sa oba roditelja. To bi trebao biti princip. Od tog principa možemo raditi izuzetke. Ali mi danas zapravo radimo kompletno obrnuto. Dakle, radimo izuzetke, a ne princip. Jer se i preporuke centra, odnosno u centrima ljudi ne tretiraju jednako. Dakle, roditelji se ne tretiraju jednako. Preporuke centra su opet tako u zadnje vrijeme možda, ajde, ovo što kaže Nataša, nešto bolje. Odluke sudova su još uvijek arhaične. One su još uvijek tako usmjerene da se daje prvenstvo jednom roditelju u odnosu na drugog. Dakle, probajmo naći načina svi zajedno kao osobe koje se bavimo time profesionalno da zadovoljimo taj princip prvenstveno zaštitu interesu djeteta i da kao takvo nastojimo ga provesti i u životu. Gospođo Parač-Garma, kako bi vi ovo komentirali? Ja bi još možda se nadovezala na gospodina Jukića, jel tako? U našoj sudskoj praksi je i dalje u najvećem postotku dijete primarno ide majci. Da li je to točno, nije? I šta zapravo, kako vi komentirate taj ajmo to nazvati, princip ravnopravnog roditeljstva? Dakle, dijete je tjedan dana kod jednog roditelja, tjedan dana kod drugog roditelja i dakle podijeljena potpuno. Prvo što se tiče podataka, oni su brojčano svakako točni. Međutim, ono što nedostaje u podacima Državnog zavoda za statistiku, to su nijanse. Prvo, podaci se prikupljaju na kraju brakorazvodnog postupka. Tu nisu obuhvaćeni izvanbračni drugovi. Znači, kada se donosi odluka o roditeljskoj skrbi, ljudi koji nisu u braku, za njih ne vučemo statističke podatke u sudskim postupcima. Mi te listiće smo dužni kao suci ispuniti na kraju brakorazvodnog postupka i dostavi Državnom zavodu za statistiku. Iz tih podataka doista najveći broj djece ostaje s majkama, ali se ne vidi iz ovih podataka koliko se je roditelja o tome dogovorilo, a koliko ih je bilo sporno. Dakle, ono što bi ja i kao sudac za svoju struku voljela, kada bi bilo pravobraniteljstva, bilo ministarstvo, napravili jedno ozbiljno istraživanje ili možda pravni fakultet, ne znam, ali netko tko zna raditi istraživanja, da razlučimo konfliktne od suradljivih, pa da vidimo od konfliktnih koliko djece ostaje s jednim roditeljem, koliko živi podjednako, na koji način se to rješava i zašto. I to je ono što je bitno. Isto tako tim podacima nisu obuhvaćeni istospolni parovi, jer mi sada odlučujemo i o djeci iz istospolnih zajednica. O tome isto tako nema ni istraživanja ni veza. Činjenica je da naši roditelji koji se dogovaraju, najčešće se dogovore da djeca ostaju s majkama. Istina je i da se to kroz godine mijenja. Prije 20 godina je bila velika rijetkost ili 25 da bi se roditelji dogovorili da djeca žive s ocem, a ne s majkom. Ili da žive pola-pola, takvih nije niti bilo, ni prijedloga, ni odluka. Sudske odluke moraju pratiti život. Znači, kako se mijenja život, mijenjaju se i sudske odluke. Ja nemam takav dojam, zato što, barem ne za moj sud, zato što sudac donosi odluku na temelju dokaznog postupka. Dakle, ja moram imati obradu Centra za socijalnu skrb, obradu psihologa, ponekad imam vještačenje i imam mišljenje djeteta. Nema nikakvog razloga da za svaku obitelj odluka bude ista. Naime, ja se užasavam šabloniziranih odluka. Prije je to bilo 2 puta tjedno, svaki drugi vikend. Sada se ide u drugu krajnost pa se kaže ajmo uvijek pola-pola, izuzetno ne. Ja se ne slažem s tim pristupom. Ja mislim da mi za svaku obitelj, za svako dijete moramo naći rješenje. A ta rješenja će ići od pola-pola pa do toga tjedno ili vikendom. Mi imamo roditelje i djecu koji vikendom ne mogu
koji u tjednu ne mogu, iz koje kakvih razloga, radnog vremena, dječjih obaveza, ali onda traže duže vikende. Imamo djecu koja su mala, roditelji su slobodnih profesija. Njegov vikend može početi u četvrtak. Zašto bi njegov vikend počinjao u subotu ujutro ako roditelj nema fiksno radno vrijeme i stalne obveze? Ima djece koje život pola-pola je najbolja opcija. Ali imamo i opcija kada se to predlaže zato što roditelji kažu to je moje pravo. Moje pravo je da pola vremena živim ja s djetetom, a pola druga strana. Ne. Sudac mora prvo raščistiti što je interes djeteta. Da li je za to konkretno dijete dobro da živi pola-pola ili nije. Kakva je praksa kod nas kod tih odluka? Mislim, obratit ću se vama, gospodin Glapšić, ali možda sad vas pitala gospođu Biljan Plander. Kakva su vaše iskustva u praksi kod ovakvih odluka? Da li je naša imam osjećaj da je javnost više na strani majke, odnosno ne bih tako rekla, nego bih rekla da imamo osjećaj da se po defaultu djeca dodjeljuju majkama. Da li je to tako i kako bi vaš osjećaj kod te podjele vremena djetetovog roditelja, šta je nekako Pa evo ja imam puno raznih iskustava jer radim s djecom. Činjenica je da evo nekako iz svog vještačkog iskustva i čitajući obrazloženja tih nekih odluka i razgovarajući s nekim ljudima u sustavu, u svakom sustavu, i zdravstvu, i socijali, i sudstvu, postoje nekako i predrasude i ljudi donose preporuke i neki ljudi donose preporuke i odluke na osnovi svog svjetonazora, na osnovi svog stava, na osnovi svojih trauma iz djetinjstva. Netko kaže uvijek je najbolja majka, neko kaže uvijek je bolji otac nego majka, neko kaže otac ko kolac, znate. Dakle, ne možemo donositi niti preporuke, niti odluke. Mi koji se bavimo djecom moramo to donositi na osnovi evidence-based, na osnovi znanstvenih spoznaja, na osnovi kliničkih spoznaja. Nekad je, do prije 20 godina, bio je stav mother's preference, preferencija majke, dakle smatralo se da je uvijek bolja majka nego otac, jer drugačije su ljudi živjeli. Danas se sve više očevi uključuju u odgoj i skrb o djeci, a ispoznali smo šta su dječja prava. Dijete ima pravo na oba roditelja. Spoznali smo šta su dječje potrebe. Dječje potrebe su za oba roditelja. Spoznali smo da privrženost nije samo prema majci, nego da je dualna, da majka daje brigu, njegu, a otac daje zaigranost, veselje, istraživački dio i da su djetetu obje vrste privrženosti jednako važne. Iako se slažem sa gospođom Sudac da trebamo gledati pojedinačni interes svakog djeteta. Dakle, za jedno dijete je dobro ovako, za drugo je dobro onako, ali za svako dijete s kojim god sam razgovarala, naravno ne pitamo ga nikad s kim želi živjeti jer to je dodatno zlostavljanje djeteta. Onaj tko to pita dijete neka zna da time zapravo vrši neadekvatan emocionalni pritisak na dijete, ali kad razgovaramo s djetetom kroz razne igre, kroz razne projektivne tehnike, zapravo svako dijete bi željelo da najprije da mama i tata budu zajedno, ali ako kažemo ok, ako to nije moguće, ako bi došla dobra vila i htjela ti ispuniti i mogla ti ispuniti najveću želju, da se mama i tata lijepo razgovaraju i da budem jednako i s mamom i s tatom. Je li to jednako 7:7? Je li to jednako ovako kao što? Približno jednako. Jer dijete nije postotak. Ne možemo mi sad reći ja imam pravo biti 50% vremena s djetetom. Dijete nije postotak. Dijete ima svoje potrebe, dijete ima svoj život, neki svoje obveze i zaista treba gledati pojedinačni interes svakog pojedinog djeteta. Jer kad govorimo o najboljem interesu djeteta, onda zaista govorimo o kombinaciji djetetovih prava i djetetovih potreba. Ako poštujemo djetetova prava, ispunjavamo njegove potrebe. Ako poštujemo njegove potrebe, poštujemo i njegova prava. Evo, bit ću kratka. Htjela bi naglasiti još jednu stvar o kojoj mislim da roditelji malo znaju, a zna malo i javnost. Odluka koja se donosi, ne donosi se zauvijek, ne donosi se do punoljetnosti djeteta. Odluka se donosi za taj trenutak. Ono što nije pokriveno istraživanjima jer ih nemamo, to su izmjene sudskih odluka. I posljednjih godina imamo situaciju da roditelji dogovore nešto u trenutku razvoda, ali se kroz godinu, 2, 3 ili 5 pokaže nekakva drugačija potreba ili drugačija želja djeteta ili naprosto dijete želi živjeti sa nekim
s roditeljem s kojim do tada nije živjelo. Dakle, izmjena odluke je isto tako bitna stvar. Roditelji moraju shvatiti da se odluka donosi za taj trenutak. Možda je u tom trenutku jedan od njih prikladniji da dijete živi ili stanuje s njime, ali to ne znači da će tako biti uvijek. I da, ali bez obzira s kim dijete živi, ono zaista mora imati oba roditelja u svom životu. Čak i ako živi kod jednog, a s drugim ima kontakte. To ne znači da taj drugi ima pravo samo na kontakt. On mora imati pravo sudjelovati u svim drugim aspektima djetetovog života. Dakle, naši roditelji često smatraju kad dođu na sud, ja tražim skrbništvo. Ne, ti tražiš da dijete živi s tobom, ali to ne znači da ćeš ti imati samostalnu skrb. Ako smijem samo jednu rečenicu, pardon. Ono što mi se čini opet važno naglasiti iz vještačkog iskustva, ako su roditelji podjednako negdje sličnih roditeljskih kompetencija, uvijek mi se čini da je nekako važno poslati poruku da skrb treba imati, odnosno živjeti, da dijete treba živjeti s onim roditeljem koji će mu omogućiti drugog roditelja i rodbinu po tom roditelju. Jer nije cilj da daš dijete jednom roditelju, dijete nije imovina. Cilj je da zapravo dijete nastavi imati oba roditelja i zaista treba potencirati to da onaj roditelj koji omogućuje oba roditelja, on ima bolje roditeljske kompetencije. Evo, gospodine Klapčić, je li to tako u praksi? Vi zapravo se, čini mi se, susrećete sa jako puno ljudi koji ne osjećaju ovo u praksi. Nažalost je tako. Ono što naglašavam ponovno, nama u sustavu treba rana intervencija i vrlo rano postupanje. Ja sam proveo negdje preko 2000 vrlo opsežnih psihologijskih obrada i sudjelovao preko 700 postupaka razvoda brakova i mogu reći da je opće pravilo da problemi nastaju tamo gdje su određene smetnje utvrđene kod jednog, drugog ili oba roditelja. Dakle, ako mi rano to ustanovimo, imao sam takvih slučajeva vrlo konfliktnih, potencijalno vrlo konfliktnih razvoda brakova, onda vas stranke izuzetno poštuju. Ako vi kažete, gospođo, imate te smetnje, gospodine, ovo što smo utvrdili upućuje na te poteškoće kod vas, onda oni dobiju osjećaj da ih vi vodite kroz sustav. Ja sam se zaprepastio ovim zadnjim obiteljskim zakonom gdje se postupanje u odnosu na roditelje svodi na ispunjavanje tablica. Vi ne možete doživjeti roditelja, vi ne možete dobiti cjelovitu sliku ako nemate opsežni razgovor, opsežni intervju sa jednim, odnosno oba roditelja, sa djetetom također, i ako nemate sveobuhvatnu psihologijsku procjenu. Vi ćete izgubit ćete korak. A to je ono što se događa. Zato to tako dugo traje. Ono što je kolega Jukić rekao je možda sukus današnje rasprave i slažem se sa gospođom Sudac. Dakle, ako bi ikakva promjena nastupila sa novim zakonom koja bi pogodovala da se smanje postupci, da se smanje konflikti, da se poštuje interes djeteta, je da se u startu pokuša roditelje dobiti za ravnopravnu skrb o djetetu i definirati sve ono što oni mogu zajedno poduzeti da ta skrb bude takva. A ne ono što se najčešće događa u centrima zbog preopterećenosti, ja bih rekao, i podkapacitiranosti, gdje je nekako po defaultu logično najprije raspraviti o tome kako će majka organizirati skrb o djetetu. Taj pristup treba potpuno odbaciti. Dakle, vrlo temeljita priprema postupaka nama znači brže odlučivanje u sudskom postupku i sve izbjegavanje svih onih komplikacija koje mogu nastati kasnije. Pa evo, ja ću sada isto nastavno na sve sugovornike prije. Ono što Ured pravobraniteljice se već zalaže dugi niz godina, ja moram to ponoviti, je upravo specijalizacija, odnosno specijalizacija u području pravosuđa, dakle specijalizirani sudovi na kojima će suci biti dodatno educirani osim svog pravničkog znanja, ali isto tako i gdje će imati na raspolaganju stručne timove, odnosno stručnjake za rad sa djecom koji će im olakšati taj segment posla, način razgovora sa djecom i sve ostalo, dakle smanjiti djetetu traumu.
Ali ono isto za što se ured zalaže, a to što nije možda spomenuto, to je poboljšanje uvjeta u sustavu zaštite djece i prije nego što dođe na sud, a to je i među djelatnicima centara za socijalnu skrb, dakle dodatna edukacija, sustavna edukacija djelatnika centara za socijalnu skrb i isto tako i posebnih skrbnika koji odigravaju, odnosno imaju značajnu ulogu u postupcima pred sudovima. Dakle, ti posebni skrbnici moraju isto tako biti izuzetno dobro educirani, odnosno moraju imati kvalitetne uvjete da bi mogli kvalitetno sudjelovati u postupcima pred sudovima. Idemo li mi u tom smjeru? Zašto kod nas već takav sustav ne postoji? Evo, i za vas i za gospođu Knežević isto pitanje. Pa ja bi ono što je odvjetnica Pečarević, odnosno sugovornica rekla, mi idemo u tom smjeru, ja vidim poboljšanja u tom smjeru, ja vidim osvješćivanje stručnjaka u svim segmentima u kojima smo danas razgovarali u odnosu na djecu. Međutim, naravno, tu treba još puno koraka napraviti, odnosno treba i dalje osvješćivati, treba i kako političku, dakle izvršna tijela, kako bi sagledali važnost upravo ovih komponente. Tu primarno mislim na edukaciju, odnosno specijalizirane obiteljske sudove za koje se zalažemo već dugi niz godina, međutim očigledno je potrebno još neki dodatni moment, odnosno dodatni koraci da bi se to ostvarilo. Idemo u tom smjeru, mislim da je i edukacija socijalnih radnika u velikom dijelu se provodi, međutim je nedovoljno. Isto tako i što se tiče posebnih skrbnika, isto tako mišljenje je da je to nedovoljno, ali se dakako taj sustav koji štiti interese i prava djece se upotpunjuje, ja bih rekla, i poboljšava, a naravno na svima nama je da tu još dodatno doprinesemo tome. Ja mislim da sad mi ovdje jako puno razgovaramo o cijelom sustavu, ali ja mislim da je jako važno da taj cijeli sustav osvijesti roditelje, da je roditeljska odgovornost njihova odgovornost. Znači, niti pravobraniteljice, niti ministarstva, niti odvjetnika, niti psihologa, niti suca, nego njihova primarna odgovornost. A onda im mi možemo jedno vrijeme u tome svi pomoći da kroz taj proces što lakše i brže prođu. Ali ono što se kod nas dešava, i zato imamo tako puno postupaka, zato oni tako dugo traju, ljudi vam uhvate to kao štap i zapravo potpuno izgube odgovornost, odnosno ne žele se više njome baviti i tu odgovornost prebacuju na treće osobe. I dok god će to tako biti, bit će i dugotrajnih i konfliktnih razvoda i dugotrajnih i konfliktnih postupaka. Jel? Znači moramo kroz cijeli sustav. Evo, mi se lagano približavamo ovom razgovoru, ja bi tu, znam da bismo mi sad mogli još satima, ali evo, gospođo Knežević, ja ću se morat malo zadržati oko tog sustava. Jer ja osobno nekako imam osjećaj da roditelji se često dovedu u situaciju da i odvjetnike i sudove i centre za socijalni rad koriste kao svoje oruđe i oružje u toj svojoj bitci protiv onog drugog. Međutim, činjenica je da su nam centri za socijalni rad pretrpani slučajevima, da se ne reagira na vrijeme, da se odluke donose puno prekasno, tipa upisuje se dijete u školu u 6. mjesecu i dalje nema odluke itd. Evo, čuli smo od gospođe Pirnat-Dragičević da neki pomaci ipak postoje. Šta to znači postoje pomaci? Koji su to konkretni pomaci i da li, znam da mi ne možete govoriti konkretno o izmjenama Obiteljskog zakona, međutim, ako konkretno govorimo sada o ravnopravnom roditeljstvu, šta se može očekivati? Koji su to sljedeći koraci i kad u poboljšanju cijele ove situacije o kojoj smo danas razgovarali? Pa evo, sustav socijalne skrbi, oprostite,
je možda u jednoj maloj prednosti obzirom na bazično obrazovanje od nekih drugih sustava, zato jer u sustavu socijalne skrbi, bez obzira da li radimo sa djecom, roditeljem ili bilo kojom populacijom, rade i psiholozi, i socijalni radnici, defektolozi, pedagozi i tako dalje. Obrazovanje, odnosno edukacije koje se danas daju su puno intenzivnije i bolje nego što je to bilo nekada. No, zasigurno treba na tome raditi još puno, jer primjerice posebno skrbništvo, recimo. U posebnom skrbništvu rade pravnici sa položenim pravosudnim ispitom i to mogu biti predivni ljudi i to je jedna jako velika pomoć djeci u sudskom postupku jer oni zato i služe. Međutim, njima puno puta upravo nedostaju ova neka druga stanja i već se je postavljalo pitanje da li to baš moraju biti uvijek i samo pravnici ili bi možda tu mogla biti i neka druga struka pa u određenoj sinergiji rješavati te probleme. No, meni je drago da je kolegica odvjetnica sada mi ukrala misao na neki način, pa se ipak vratila na roditelje, pa ću se ja ipak vratiti na roditelje u toj cijeloj priči. Sustav, naravno, bilo koji treba pomagati roditeljima, zato smo tu da pomažemo i roditeljima i djeci posebice i tako dalje. Međutim, svi mi smo vanjski čimbenik. I svako od nas iz svoga ugla pokušava rješavati te probleme. Međutim, poneki puta, a to se upravo događa kod ovih nekih najkompleksnijih slučajeva, mi ostajemo nemoćni. Mi postajemo nemoćni jer se roditelj ne odaziva na sve ono što mu sustav pokušava dati i pomoći. I zato sam i prvi puta, kad sam dobila riječ, govorila o tome da mi možemo raditi jako dobro svoje poslove i ja vjerujem u ovu svu gospodu koja su ovdje i u sve drage kolege iz svih sustava. Međutim, ako ne dobijemo povrat od naših roditelja, sve je puno teže. Bez obzira da li su oni sposobni za neka prosuđivanja ili nisu. Mi smo zapravo jedna dodatna pomoć koja ćemo ih voditi. Jer roditelji puno puta ni ne znaju. Ovo što je gospođa sudac rekla, roditelji ne znaju da je odluka nije sveto pismo. Dakle, kad jednog dana dijete počinje živjeti sa majkom, da to ne mora biti u sljedećih ne znam koliko godina ili obrnuto. Znači, mi moramo roditelje usmjeravati, voditi kroz neke stvari, ali se oni moraju dogovarati. Oni se ne mogu zaklinjati u svoju ljubav prema djetetu, a zapravo raditi jako puno radnji protiv interesa tog svog djeteta. Kada i da li mi recimo sljedećih 5 godina možemo očekivati poboljšavanje sustava i organiziranja obiteljskih sudova, pojačanje rada centara za socijalnu skrb u smislu da se zaposli više socijalnih radnika, da se rastereti birokracija, dakle, taj dio priče, svima nam je jasno da su roditelji ključ. Da. Međutim, ne iz osobnog iskustva, nego iz razgovora sa ljudima, susjedima, prijateljima i tako dalje, vrlo često čujem da se roditelj u toj priči osjeća nemoćan, pred zidom. Da papirologija dugo traje, rastežu se sudski procesi. Dakle, kako to sve skupa? Evo možda moje završno pitanje. Kako pomoći da sustav bude bolji na pomoć roditelju? Dakle, ja mogu govoriti samo o sustavu socijalne skrbi, naravno, u kojem radim već nekih 35 godina i u svakom slučaju nastoji se osnažiti sustav socijalne skrbi, pogotovo centri za socijalnu skrb, pogotovo u ovom zadnjem razdoblju, jer centri za socijalnu skrb su zapravo polazna točka. Od njih sve kreće, oni imaju strahovito veliki broj ovlasti. Svaki centar za socijalnu skrb, imamo ih 81 centar i 37 podružnica, su zapravo na neki način, nažalost, podkapacitirani. Dakle, nemate ni jedan
jedan centar za socijalnu skrb kao što je i u drugim sustavima slučaj da baš imate 100% zadovoljeno sve ono što treba biti. Međutim, mi se sada doista sve više približavamo nekom postotku 80-85%, što je jako dobro, što nije dobro, ali je jako dobro u odnosu kako je bilo. I u posljednjem periodu, pa i naša sadašnja ministrica gospođa Nada Murganić ima baš jednu potrebu osnaživanja centara za socijalnu skrb, odnosno ne potrebu, nego ima razvijenu svijest o tome da je upravo njih potrebno jako osnažiti sa kadrom novim, ali isto ono što je potrebno reći. Zapošljavanje novih ljudi u sustav socijalne skrbi, pogotovo u centre za socijalnu skrb, znači najmanje nekoliko godina dobre edukacije da bi ti ljudi, bez obzira da li se radilo o socijalnom radniku, psihologu, pravniku, defektologu, da bi došli do jednog stupnja kada treba rješavati ovako kompleksne stvari. I onda vam se događa to jako težak i kompleksan posao. Dakle, svi mi koji ovdje danas sjedimo i radimo na tim poslovima, to su vrlo kompleksni poslovi i mladi ljudi vrlo često odlaze. Mladi ljudi vrlo često ne uspijevaju izdržati u tim našim poslovima. Dolazi do promjene, ako uopće uspijete dobiti, recimo nama su neka područja Hrvatske vrlo problematična, ne možete doći do socijalnog radnika. O psiholozima da ni ne govorimo, o pravnicima. Tako da tu ima jako puno čimbenika koji na to sve skupa djeluju, ali u svakom slučaju ono što je važno da se jako o tome misli, ono što je važno da se kontinuirano na tim područjima radi i recimo ja osobno sam veliki optimista, ali mislim da smo svi mi veliki optimiste jer ne bismo mogli ovaj posao ni raditi i da će biti sigurno situacija bolja. Evo, ja ću postaviti zadnje pitanje. Danas, nažalost, moramo završiti. Mislim da smo već debelo prekardašili na vrijeme razgovora. Gospođo Paraš-Garma, novi obiteljski zakon, izmjene su u pripremi. Ne znam da li mi možete, koliko mi možete reći koje će biti neke najvažnije izmjene. Naravno, govorimo o ovom dijelu obiteljskog zakona. I što bi po vama zapravo bilo najvažnije i najhitnije promijeniti da nekako promijenimo ovu pomalo pesimističnu sliku? Je li pesimistična? Pa nije toliko pesimistična, bolja je nego što je bila, ali može biti i daleko bolja. Što se tiče sudova, ja bih rekla da je dobar zakon temelj za rad suda, međutim on je samo osnova. Nama trebaju specijalizirani suci i dovoljan broj sudaca. Sudac nije sam u toj priči. Da bi sudac mogao brzo donijeti odluku ili što brže, on mora imati suradnju i posebnog skrbnika i centra za socijalnu skrb. A ako se ide u vještačenje, onda je i brzina vještačenja pitanja, ali to je manji broj predmeta. Dakle, osnova su nam centri za socijalnu skrb i suradnja sa njima, jer ako oni dobro odrade onaj pripremni posao prije dolaska na sud, onda je već dobar dio priče riješen. Onda ide sud, kvalitetan rad suca, brzina postupanja i dalje opet ide suradnja sa centrom i posebnim skrbnicima. Nama je uvođenje posebnih skrbnika zakonom iz 15. ojačalo položaj djeteta u postupku, jer nam dijete više nije prepušteno odvjetnicima roditelja, odnosno razapetosti između dva roditelja, ono ima svog skrbnika u postupku. A naravno da njih treba jačati i educirati, jer oni jesu pravnici kao i suci. Što se tiče zakona, po meni najhitnije treba rješavati pitanje roditeljske skrbi. Jer situacija o kojoj je kolegica Pečarević na početku govorila, da mi danas imamo zajedničku roditeljsku skrb samo ako oni postignu plan o zajedničkoj roditeljskoj skrbi ili ako se u postupku sporazumiju o 5 elemenata. To je s kim će dijete stanovati, uzdržavanje, osobni odnosi, buduće rješavanje sporova i komunikacija. Ova zadnja 2 elementa to svi dogovore. Ali doista danas imamo situaciju da se ljudi spore za 100, 200, 300 kuna uzdržavanja i ja kao sudac ne mogu donijeti presudu da će oni imati zajedničku roditeljsku skrb zato što se oni nisu sporazumjeli o samo jednom elementu, recimo o par stotina kuna. Dakle, to je ona situacija. Bolje rješenje je načelo zajedničke roditeljske skrbi kao pravilo,
kao što je bilo po zakonu iz 2003. A ako se oni spore oko nečega, sud donosi odluku o tome. Mi danas imamo roditelje koji su suglasni da mi želimo zajedničku roditeljsku skrb, dogovorili smo osobne odnose, ali o uzdržavanju se ne možemo dogovoriti. Dakle, takvim roditeljima mi moramo poštovati autonomiju njihove volje i dati im pravo da imaju zajedničku roditeljsku skrb, ali zakon koji je sada na snazi nam to ne dozvoljava. Evo, hvala vam lijepo. Gospodine Jukić, pretpostavljam da biste vi još dosta toga imali za reći, ali vjerujem da ćemo imati još prilike. Ja zaista moram zatvoriti ovaj današnji razgovor. Dragi gledatelji, i vi koji ste roditelji, koji planirate biti roditelji, vi koji ste bake i djede, možda ja bi to zaokružila jednom možda osobnom porukom na osnovu svega što smo čuli. Razmišljajte o svojoj djeci, o svojim unucima na prvome mjestu. Svaki prekid veze, svaka svađa, svaki problem u braku koji dovodi i do razvoda braka je jedno jako traumatično iskustvo koje na svakome od nas ostavlja posljedice. Međutim, računajte na to da su djeca ta koja će u konačnici morati odrastati sa vašim odlukama, sa sudovima, sa centrima za socijalni rad, sa ministarstvom, sa nedostatkom istih ili bez njih. Od nas sve kreće, od nas roditelja, od nas koji želimo svojoj djeci ono najbolje. Evo, s tim mislima bi ja zapravo zatvorila ovaj naš razgovor. Ravnopravno roditeljstvo uvijek mora biti ravnopravno bez obzira da li živite zajedno, da li živite odvojeno i kod koga živi dijete. Ravnopravno roditeljstvo i roditeljstvo kao takvo je stvar odluke, stvar odgovornosti i stvar svakodnevne primjene. Hvala vam i doviđenja.